Poštovani gledatelji, evo vraćamo se ponovno na studio. Ovo malo prije što ste imali prilike čuti, to je Viktorija Vidaković, učenica odjela osnovnog glazbenog obrazovanja u osnovnoj školi Pavla Belasa. Ona je izvela dvije stvari koje ste imali prilike čuti. Sa nama je također i profesor Vladimir Šimunov. Evo, dobar vam dan i hvala što ste došli u našu emisiju. Hvala što ste nas pozvali. Prigoda ovog današnjeg našeg nalaska, možemo to tako reći, je to da ove godine škola slavi 10 godina od svog osnutka. Pa evo, možete nam ukratko nešto ispričati o samoj školi. Pa evo ga, sad prošlo već 10 godina od kad je škola nastala. To je jedna mlada škola koja je jako brzo skupila vrhunske, ovako bi ja rekao, profesore koji rade u njoj i koji u jako kratkom vremenu, u roku evo tih 10 godina, su napravili ono velike rezultate. Tako da evo, idemo po nekakvim natjecanjima i onda kad dođemo tam, svi nas pitaju ko ste vi, što vam znači taj, mi imamo ispred naše, nismo osnovna glazbena škola, nego smo OOGO, osnovni odjel glazbenog obrazovanja. Onda svi pitaju što je to OOGO, čak i kad idemo u Italiju, evo bili smo na natjecanju u Italiji, što vam je to, rekao, onda smo objašnjavali pa svi smiješkaju, ali eto ga, uglavnom mali jesmo, ali rezultati su zapravo sa svih strana, svi profesori rade baš onako lijepe rezultate i tako. I tako da eto, sad slavimo nakon 10 godina tu obljetnicu i baš mi je drago evo da se i naš voditelj, evo Pedro Abreu i ravnatelj Andrej Peklić, da su se ono stvarno dali u to da se ta obljetnica nekako naznači i da se obilježi sa nekakvim koncertima.
imat ćemo neke koncerte ovako za sve ostale, za cijeli program obiznice, to možete pogledati na našoj stranici, to jest ne glazbene škole, nego na stranici osnovne škole Pavao Belas, gdje imate blog spot od glazbene škole i provjerite, vidite koji je program. Sad evo ja mogu reći što ja znam, da evo ga naš kolega Pedro Abreu sa priznatom pjevačicom Jelenom Radan nastupa, imaju koncert, znači duo, glas i gitara. Nakon toga imamo jedan koncert gdje naši bivši učenici koji su sad već, neki su u srednjoj školi, neke čak već imamo i na Glazbenoj akademiji u Zagrebu, nastupaju i napravit ćemo im koncert gdje će oni malo obilježiti, pošto su oni bili dio toga svega skupa, obilježiti taj dan. Ne? Eto. Kao što sam gledao malo po vašim stranicama, još nešto što posebno obilježava dan, ovo što ste rekli, veliki broj nagrada, vidim, međunarodna nagrada, da. Klavir, međunarodna nagrada, zaista vrhunske mlade glazbenike. Da, imamo, ja ne znam, da li je to, ja sam ovako već radio prije u glazbenim školama i svugdje su rezultati, apsolutno svugdje, ali su te škole puno veće, to ima ono, glazbena škola gdje ima, ne znam, 60-70 profesora glazbene škole, ne, i onda imaš, ne znam, ima se 10, samo na odjelu gitara ih je njih 10, ne, i onda možda 1-2 idu na natjecanje, ne, a kod nas idu ono, skoro svi na natjecanja, svi se trude, svi se pokazuju, svi su mladi, I svi vole raditi, to je ono što je lijepo, ne? I jedni druge gledamo, sad je ovaj osvojio ovu nagradu, sad moram ja, onda ga jedni drugima smo onako na nadogradnju i to je stvarno jako, jako lijepo. Natjecanje imamo stvarno, evo, posvuda smo bili. Ja bi evo sad ove godine, ovaj puta danas sam došao tu, danas smo došli sa Viktorijom Vidaković, ona nam je 4. razred. Ona nam je, onako, već prošle godine bila na jednom natjecanju u Kastavu, osvojila je prvu nagradu. I to mi je bio onako prvi ponos s njoj, onda je to njoj bio onako jedan okidaš da se ozbiljno počne gitarom baviti. I ja velim, ja njoj kažem sad ove godine i kažem, Viktorija, reci, dobro, šta ćemo mi s tom gitarom, ok, sad se osvojila, šta ćemo mi s tim, ne? Veli ona, ja želim ići na akademiju. Ja rekao, to mene zanima. I uglavnom, eto, ove godine smo odmah pripremili ozbiljan program, bili smo već na natjecanju, da ne pričam samo ja, neko o nas, neki ispriča gdje smo bili na natjecanju ove godine. Bili smo u Samoboru. Bili smo u Samoboru. Križevcima, imam osjećaj da smo bili na još nekom. Ne, nego nas još čeka, još nas čeka, da. I na Krku su bili. Da, na Krku. U Punat. Evo, Viktorija, da te onda pitam, kako si tu uopće ušla u svijet glazbe, ali si uvijek, recimo, volila slušati glazbu, pa si onda odlučila, ja bih htjela svirati, ili kako je to išlo? Pa, to zato što ja idem u osnovnu školu Pavao Belas, mi dobivamo papiriće, kao, ako se hoćeš upisati, ispuniš i daš. I ja sam mislila da bi to bilo zabavno, ja sam se upisala. Prvo sam htjela ići na klavijer, ali zato što smo već imali gitaru, a tate sam odlučila na gitaru otići. Pa eto, odmah sam zavolila gitaru. I koliko, mislim, ja se te sad malo gledao kad sviram, mislim, stvarno mi ono, držiš puno drugačije nego kako smo mi to nekad ono sad lako onda znali držati. Koliko je ovo teško postići ovu razinu sviranja ono koje si ti trenutačno? Koliko je to truda, predanosti, rada, koliko vježbaš? Kad stignem. Da je skromno. A stigne. Stignem. Pa, treba puno truda. Ne znam. Evo da te pitam, koja je recimo prva stvar koju si baš naučila svirat i sad kad sviraš, ovo je bila, uzmo, klasična, malo klasična gitara, da li više voliš ove neke zabavne stvari koje možeš onda sa prijateljima odsvirat ili više uživaš ovako solo za sebe? Više volim svirat klasično zato što se onda kao uspoređujem s drugim gitaristima i to je zapravo dosta zabavno sa prijateljima, gitaristima i tako. A ovako od ovih nama poznatih stvari, uzmemo nama lajcima, koju onak ti fakat dobro sviraš, koju ide, koju vole ljudi čuti? Pa, ne sviram. Uopće? Ne sviram takve pjesme. Aha, evo i da te pitam, rekli smo ići ćeš i na akademiju, odlučila si se znači skroz za glazbeni smjer. Koji ti je recimo neki cilj nakon akademije, što želiš postati, profesionalna glazbenica, možda koncertna glazbenica? Pa što nisam odlučila, ali voljela bi postati profesorica. Profesorica?
I evo da te pitam, kad dođu druga djeca, možda sad već mlađi, šta se prvo ide, jel se ide prvo imati solfeđu, pretpostavljam, da. Pa onda lagano kako se uopće dođe do izbora instrumenta? Pa, kao što sam rekla, ima papirić i zaokružiš instrument koji želiš svirat. I ima još kao dva izbora ako ne upadneš na taj instrument, kao drugi i treći izbor. I uz to ideš na solfeđu. Evo da vas pitam, kad ovako se zaokruži, znači koji instrument hoćete, da li vi možda evo, poslušate i neko drugi, treći instrument, jel? Poslušate njega, pa možda možda ide gitara, ali možda išli bubnjiv, jel ste imali već takve slučajeve? Možda da neko kad je promijenio instrument, da je ono, procvao i da je išlo puno bolje? Nismo mi imali promjene, ona to priča o tom prijemnom, ne? Znači, na prijemnom imaš mogućnost izabrati koji želiš instrument i sad ti možeš staviti da li želiš sad gitaru i još možeš dva dodatna instrumenta staviti. Ali ako sad neko dijete baš želi na harmoniku i tome na prvo mjesto, pa makar je malo slabije ako je to dijete cilj, onda naravno da će dijete biti primljeno, ali ono želi svirati, to, zašto ne. Ali uglavnom, evo u velikoj većini slučajeva, mi sad i na tim prijamnima pokušavamo koliko god možemo si i te satnice, ako treba malo i raširiti, sve samo da tu djecu primimo koliko možemo. Neki puta, evo nažalost, dogodi se da djeca možda ne možemo ih primiti sve, ne, nismo mi sad baš toliko veliki, ali veliku većinu, mali broj učenika, kako se zove, bude na kraju ne primiti. Ne. Pa, koliko uopće, znači, koliko vi uopće mladih i djece radite i koliko recimo godišnje ima zainteresirano? Pa ja sad, ja se sjećam od prije, ne znam, prije 10 godina je bilo 100, ali ja bih rekao da ih je sad već 120, 130, možda i 140, ne mogu sad, ne mogu. Da, zato što se puno manje bilo nas i na početku, puno manje profesora, zato se svaka klasa, to je svaki instrument je dobio još po jednog profesora, tako da to je sad sigurno. Eto, svaki profesor ima, znači, jedno 12, 13 do 15, recimo, učenika, a primamo ih, ja sad stvarno ne znam, evo, kako je od godine do godine, nije ni uvijek isti broj, ne? Ali toga, nisu to neki veliki brojevi, ali pokušavamo nekako pokriti cijeli taj Brdovec i evo čak neke djeca iz Zaprešića dođu, neki iz okolnih mjesta oko Brdovca i tako. Evo, pokušavamo to sve nekako dovesti da su svi zadovoljni. Evo da vas pitam još, da li iz godine u godinu se možda i mijenja preferencije što se tiče instrumenta? Znam kad smo mi bili mladi, gitara je bila, svi su htjeli svirati gitaru. A i danas je tako. A i danas. Da. Za koji instrument recimo neki najveći interes? Pa za gitaru i klavir, naravno, ne, imamo tri profesora gitare, evo jedan od njih je Pedro, kolega, on nam je i voditelj glazbene škole, Pedro Abreu, Vito Stošić i evo ja, mi smo na gitari, još imamo tri profesora klavira, to oni neka dođu pa neka oni pričaju ko sve šta su. Imamo jednu flautu, imamo jednu violinu, imamo jednu tamburu čak, koja se isto lijepo diže i napreduje. Imamo jednu profesoricu solfeđa i ja se bojim da nekog ne budem, i profesoricu harmonike, jao, kolegica će biti ljuta ako je zaboravim. Eto, i to je to, tako da. Zanima me isto, znači svi ti glasbenici zasebno djeluju, no da li imate nastupe i da svi zajedno nastupaju kao nekakvi koncert mali da imaju? Da, zajedno, da. Mi smo znali u početku ima, dok smo bili malo mlađi, sad kako smo stari i to svi skupa, tako je sad sve manje, pa je bila i ta korona i to, tako smo, stalno govorimo, ove ćemo godine, sad ćemo ove godine, pa nas roditelji zovu, pa pitaju, kad ćete vi napraviti neki zajednički koncert, hoćemo, stalno su bile nekakve izmjene, pa ovo, pa ono, pa nikak nismo nešto složili, ali planiramo već godinama, ali planiramo to složiti sad, evo, kroz godinu dana, godinu dvije. Evo, Viktorija, da tebe pitam, kad bi te recimo evo, neko od tvojih prijatelja ili neko mlađi pitao da li bi se on odlučio upisati glazbenu školu, znači uz školu, koliko bi mu vremena tu uzelo, šta bi mu ti rekao? Koliko jako hoće, što hoće postići s tim, ovisi o tome. Kao, ako hoće samo za zabavu, onda ne treba puno vremena, ako hoće baš kao ići na srednju akademiju, onda uzme vremena, ne?
Ti si uspjela svoje školske obaveze riješiti, isto glazbu, sve bez problema. Znači, da. Nije da ima puno učit. Nisu profesori strogi, ili tako? Nisu. I evo, za kraj još da vas pitam ono najvažnije, ovi koji su se putem našeg razgovora zainteresirali, koji bi možda htjeli poslati djecu da vide, kada su upisi generalno, samo da kažem, normalno to će obavijest biti, bit će obavješteni na stranicama same škole, no kada su upisi, evo, kako vas mogu kontaktirati? Pa eto, znači naši kolege znaju, sad evo kroz peti mjesec recimo, će ići po školama i držat će animacije gdje će djeci malo predstavljati o instrumentima, gdje će im pokazati kako se instrument svira, kako zvuči, koji su dijelovi instrumenta. Znači tu će biti i harmonike, i tambure, i violine. Gitare baš neće ići na animacije zato što svi žele gitaru i klavir svirati. Tako da, eto, na to je jedan od načina, na drugi način naravno bit će ti flyeri, ti znači, oglasi po školama, vidjet će se kada je prijemni, ne, prijemni, i to i bit će naravno na stranici škole, a početkom, znači početkom šestog mjeseca nekada bi trebao biti prijemni, da, eto, i u devetom mjesecu su onda upisi, i eto, onda dijete počinje jedan novi život, to je to, da. Evo ga, Vladimire i Viktorija, hvala vam najljepša što ste došli i gostovali u našoj emisiji. Hvala vam puno što ste nas zvali.